još jednom. Imali smo vrlo sadržajan sastanak sa splitsko-dalmatinskim županom Blaženkom Bobanom, njegovim suradnicima. Ja sam bio naravno zajedno sa ministrom Berošem i sa ministrom Butkovićem, državnim tajnikom Glavinom. Razmotrili smo sve razvojne projekte važne za Splitsko-dalmatinsku županiju, osobito u pogledu prometne infrastrukture. Dotaknuli se ovih razgovora u KBC u Split vezano na zdravstvenu situaciju, a isto tako i za pripreme za turističku sezonu. Ono što je važno podsjetiti, Splitsko-dalmatinska županija je praktički u mandatu naše vlade ugovorila više od 7 milijardi kuna iz europskih fondova za brojne razvojne projekte ovdje u Dalmaciji. Posebno važna tema za nas bila je i politika očuvanja radnih mjesta. Podsjetit ću, 1,5 milijarde kuna isplaćeno je radnicima u privatnom sektoru, njih 75 tisuća. Dobilo je plaću zahvaljujući politici vlade da u ovoj COVID krizi očuvamo radna mjesta. Na taj način pomogli smo i 15 tisuća poduzeća, dakle pravnih osoba. Svi su oni preživjeli ovu krizu, premostili je, ostali na nogama. Nisu dovedene u pitanje egzistencije hrvatskih obitelji ovdje u Dalmaciji. I ta politika je pridonijela naravno i odličnoj turističkoj sezoni i rastu BDP-a koji, kao što znate, će biti sigurno dvoznamenkasti ove godine. Razgovarali smo o projektima ulaganja u cestovnu infrastrukturu od obilaznice Omiša, Mravinci, TTTS, Širina u Solinu i naravno projekt Vučevica, Kozja, Kaštela, dakle projekt važan, izgradnja tunela vrijedan 1 milijardu kuna. Uskoro će se krenuti sa prvom fazom, a ta prva faza je od Vučevice pa do mjesta gdje se počinje graditi tunel. S te strane ministar prometa Hrvatske ceste, s nama je ovdje i gospodin Škorić, poduzimaju sve aktivnosti u dogovoru sa županom Bobanom kako bi se na taj način omogućila dva propulzivna i možemo reći prohodna ulaza u Split i rasteretile gužve tijekom sezone. Upravo mi je zbog toga drago da je ova zapadna, takozvana zapadna rampa već u ovoj privremenoj regulaciji prometa prema ovome što čujemo danas od župana bitno rasteretila promet u Splitu, a kada cijeli projekt bude dovršen u listopadu će situacija biti znatno bolja. Govorili smo i o brojnim investicijama u luke, općenito na Jadranu. Mi tu politiku zovemo renesansa hrvatske obale i infrastrukture, a ulaganja koja su se dogodila ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, bilo na obali, bilo na otocima, su sjajna i nije bilo takvih ulaganja desetljećima. I to je politika koja razvija infrastrukturu, unapređuje gospodarstvo, promet, turizam. Vlada će, kao i do sada, u partnerstvu sa svim županijama, jer to je jedna politika koju vodimo, i dijalog, i decentralizacija, i fiskalna, i funkcionalna, i projekti, dakle stalni okvir, pomagati Splitsko-dalmatinskoj županiji da se brzo razvija, a vjerujemo da ćemo s ovim porukama koje smo danas čuli i od ravnatelja KBC-a, od ravnateljice Županijskog zavoda za javno zdravstvo, glavnog infektologa, učiniti napore da se potakne dinamika cijepljenja. Ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji uzimamo booster doze, pridržavanje mjera i na taj način stavi pod kontrolu širenje COVID-19 u ovoj fazi petog vala koji je karakteriziran sojem omikrona.